htjeli bi naglasiti da smo sve išli rješavati regularnim i pravnim putima. Na puno vrata smo zapravo poljubili vrata, a zapravo su nam se i mnoga vrata s druge strane otvorila upravo zbog toga što želimo govoriti o mogućnostima i o tome da se može uspjeti bez veze. Uspjeli smo mnoge firme dobiti kako bi nam sponzorirali promociju i u tom nam načinu pomogli i zapravo želimo istaknuti da treba što više hvaliti takve primjere, a što manje u medijima isticati primjere vezane uz korupciju, zato što se zaista može uspjeti i bez toga.